Rasprava o ratu u Ukrajini nije tema za parlament Bosne i Hercegovine, nego za predsjedništvo BiH. Ovo je za BN televiziju rekao predsjednik SDS-a Mirko Šarović, komentarišući sazivanje posebne sednice predsjedničkog doma Parlamentarne skupštine BiH o ratu u Ukrajini, koji će sutra biti održan na zahtev poslanika iz Federacije Bosne i Hercegovine. Šarović je podsjetio da je spoljna politika u isključivoj nadležnosti predsjedništva BiH, koje juče nije htjela da pitanje Ukrajine uvrsti na dnevni red. Predstavnički dom treba da na dnevni red, pa ako treba i da to bude posebna, vanredna sjednica, da stavi pitanje preživljavanja stanovništva u ovoj krizi i da pogledamo one građane koji tegle vreće brašna zato što su u strahu, zato što vjeruju da mogu da dođu teška vremena. To su ključna pitanja oko kojih treba da raspravlja parlament i da vidi kako da se pomogne običnim građanima, kako da se snabdijevanje poboljša, kako da riješimo pitanje divljanja ovih cijena. Ovo je neverovatno i mislim da odavno nismo bili u tako dramatičnoj situaciji kada praktično nemamo sistema, nemamo ključnih mjera od nadležnih institucija i državnih i oni na nivou Republike Srpske i Federacije. To je, rekao bih, prioritet. A u Ukrajini, znači, predsjedništvo i savjet ministara, ako treba da uputi humanitarnu pomoć, a treba da podrži sve one koji su ugroženi sada usled ratnih dešavanja u toj zemlji. To je nadležnost savjeta ministara, tako da treba svako da radi svoj posao i zbog toga nema potrebe da se uopšte odazivamo na takvu sjednicu.